iz Zagreba, Hrvate izvan domovine, u Bosni i Hercegovini ovdje. Meni je drago vas vidjeti. Odmah se bolje osjećam kada mi je 20 godina nakon borba s demonima na Markovom trgu. Vi ste produhovljeni, to vidite. Rekli sam da budem kratak, ali malo ću produžiti. Oprosti, kontesta, nemoj me tući posle. Evo. Zašto sam ovdje danas? Jer volim ove ljude, molim vas. Tu sam ovdje danas što mi je djedo molio 10 godina u Karpetu u Zenici i što je bio pravaš. To je zašto sam ovdje danas. Ovaj boj danas nije samo za Europski parlament, shvatimo to. Novi ateizam i apatija, moramo se skinuti sa stražnica, izaći iz birtija, kladionica i dneni boravaka, izaći na izbore. Zašto smo ovdje danas? Jer smo tako brzo zaboravili. Šta je rekao Ante Starčević? Rekao je, Hrvati prelako vjeruju, a brzo zaboravljaju. Kome vjeruju? Ja sam svaku glavu gore skužio, njih 151. Gore imate demona, agenate Mosada, ruska linija, a nacionalne bagre. Ima Zadrana ovdje danas, oni znaju da smo ovdje danas. Oni znaju ko je Ivo Mašina, najbolji student Zadarske gimnaze, koji su udavili u Novoj Gradiši 1961. godine. Imao je 35 godina. Za njega smo ovdje danas. Tu smo danas za 15.000 imena iskrsani na crkvu na Jugo hrvatskih branitelja poginulih. Iz Hrvatske, jedinstvene domovine Hrvatske. Izvan domovine Bosne i Hercegovine i domovine naše. 15.000 imena i to smo sve zaboravili. Nismo vragu slomili rogove, nego smo dopustili da nama vlada. Neće dugo. Bog je gospodar povijesti. Danas ste dobili knjižice, oni koji ne znaju. Ako ne srčate Esika i Glasnovića i druge feldmašale ovdje, imate svetog Ivana Pavla II. Moramo se uključiti u taj boj. Borba, što je rekao Dostojevski, je pojedinačna borba, gdje je ljudska duša arena gdje se bori Bog i đavo za prevlast. I svaka borba nije samo za političkoj i moralnoj razini, nego na metafizičkoj i duhovnoj razini. Oni su nama duh razolili, razolili su nam duh. Moramo letići kodes, moramo vratiti natrag svoj hrvatski duh. O tome, to je moralni imperativ gdje vi izađete i glasajte protiv ovih demona, protiv kulture smrti, protiv kulturnog marksizma i bolševičkog sotonizma. Udrijima čava u lijes. Niko nema pravo pljuvat na naše žrtve. Niko. Niko nema, ne treba nama dolazit iz Washingtona govorit o našoj povijesti. Mi smo tešku cijenu platili ko stoljeća. Izađite van i samo ću reći ovo, bili smo tamo u Benkovcu, tamo na ovome skupu, slučajno sam ovo donio, ovo je protiv bakterija, ovaj bijeli luk ovdje. A nešto smo drugo donijeli, to je Globov kolač, on dobro pegla, dobro hrvatsko drvo. Najbolje djeluje protiv jugozomboida i tog latentnog virusa bolševičkog sotonizma. Za Hrvatsku, svi uskrivate komunista, živjeli!